Idemo izravno u Lavov, on je naš Branimir Zekić. Branimire, u izvještajima se spominje pregrupiranje ruskih snaga, istovremeno ne jenjavaju granatiranja civilnih zona. Koje su posljednje informacije s kojima raspolažeš? Što kažu u Crvenom križu? Što je s humanitarnim koridorima? Danas je u Ukrajini otvoreno 9 humanitarnih koridora, međutim u ovom trenutku još uvijek nemamo podatke koliko su bili uspješni zbog toga što nadležno ukrajinsko ministarstvo podatke o tome objavljuje već u večernjim satima. Međutim, dramatičan apel stiže iz Međunarodnog Crvenog križa. Oni kažu da u posljednjih 5 dana ni u jednom trenutku nisu uspjeli pristupiti Mariupolju, najteže stradalom ukrajinskom gradu u kojem je i dalje katastrofa. Katastrofalna situacija od početka marta, otkad ne prestaju ruski napadi. Kako to na terenu izgleda? Iz Crvenog križa kažu da dođu otprilike do 20 km zapadno od Mariupolja i ondje ih zaustavljaju zbog sigurnosnih prilika. Moraju se okrenuti i onda putem skupljati izbjeglice iz Mariupolja koji izlaze odande osobnim automobilima. Kaže da su na taj način pod kamionima Crvenog križa koji idu na čelu te kolone danas uspjeli do Zaporižja prevesti oko 1000 izbjeglica iz Mariupolja. I dalje traju brojni ruski napadi na istočnu pokrajinu Donbas. Iz grada Severodonjecka u regiji Lugansk kažu da je napadnuto više stambenih zgrada i zgrada srednje škole. Međutim, napadi se odvijaju i u drugim dijelovima u središnjoj Ukrajini, nešto zapadnije od Donbasa u gradu Dnjipru. Lokalne vlasti javljaju da je u raketnim napadima ruskih snaga u potpunosti uništen lokalni aerodrom. Kad govorimo o političkim porukama, najvažnija je ona Mihajla Podoljaka, to je član pregovaračkog tima Ukrajine s Rusijom. On danas kaže da do razgovora između ukrajinskog predsjednika Zelenskog i Vladimira Putina neće doći sve dok ne dođe do te velike bitke za istočnu regiju Donbas. Kaže da se nada da će Ukrajina u toj bitki pobijediti, a da će nakon toga biti mnogo lakše sjesti za pregovarački stol i postavljati nove uvjete sa ukrajinske strane. Ukrajinci također vjeruju da će Rusi u narednim danima krenuti u taj intenzivni napad zbog toga što Rusija 9. maja slavi dan pobjede protiv nacizma u Drugom svjetskom ratu, tada i organizira onu veliku tradicionalnu vojnu paradu i Rusiji naprosto treba jedan opipljiviji uspjeh s obzirom da znamo da ovih mjesec i pol dana njihova vojna operacija zapravo nije uspjela. Nisu uspjeli osvojiti Kijev koji su držali u okruženju oko mjesec i pol dana, nešto sjevernije ni Černihiv, zapravo najveći grad koji su Rusi do sad uspjeli osvojiti je Herson na jugu. Kad govorimo o ratnim zločinima, pojavljuju se novi dokazi o tome što je ruska vojska ostavila u kijevskoj regiji u selu Buzova u okolici Kijeva. Otkrivena je nova masovna grobnica s više desetaka tijela. Glavna ukrajinska tužiteljica kazala je da do današnjeg dana je evidentirano 1222 poginulih u kijevskoj regiji u onih 35 dana koliko su Rusi držali to područje. UN-ova agencija za izbjeglice objavila je da je do današnjeg dana od rata u Ukrajini pobjeglo više od 4,5 milijuna ljudi. Branimir Zekić izvještava iz Lavova. Branimire, hvala ti puno.